koliko brže, na koji način će se to? Puno brže. Imate ovdje državnog tajnika Hanžeka koji sa svojim uredom za obnovu i za stambeno zbrinjavanje provodi natječaje, brojni su natječaje u tijeku, imate i ove koje su imale zelene markice, koje su imale žute, crvene, različiti su angažmani, različiti je broj projekata koje se mora pripremiti. Naravno da konstrukcijska obnova zahtjeva višu pripremu, a broj objekata koji obnavljamo ćete ponovno detaljno čuti sutra na sjednici vlade od 20. Razmišlja li Hrvatska? Hoće. Zbog čega niste... konkretnije kada? Reći ćemo. Zbog čega niste posjetili ni jedno kontejnersko naselje? Da li izbjegavate sutra s građanima na ovom području? Pa ne, bili smo zadnji put kad smo bili, bili smo sa građanima baš u kontejnerskom naselju. Danas smo došli na operativni sastanak koji se normalno podnosio na brojne procese koje sve se odavljaju. S obzirom kakve su štete od obnove u Zagrebu i na Banovini, nama bi trebalo, pretpostavljam, duplo građevinskih firmi i opće kapaciteta da se sve to izgradi, ali koliko ja vidim, sve ovo što ide u javni natječaj, ima ponuda, ima više ponuđača, upravo o tome danas ima bilo izvješće.